Po meni nekako prvo osjećanje je bilo stvari, prvi kontakti sa, sa vaterpolom koji su bili u, u, u Mlinima jedno mjesto gdje e, e, gdje sam živio u djetinstvu i blizu Dubrovnika i to je nekako sami početak to ljetno kupanje za zanice s prijateljima preraste na kraju neku, neku ljubav koja je još uvijek traje i prvi susreti s Loptom u stvari su bili na tom plivalištu u Mlinima i to je nešto što je što je zasigurno ostalo neki, ostalo, ostalo, lijepa sjećanja jer smo e, i prvi treninzi i utakmice su se dojeli u moru, blizu kuće, ljeto, sve to bila neka posebna nova atmosfera u kojoj sam se našao i koja me stvari osvojila odmah na prvu i to je nekako sa treninzima, s uspjesima to, se, to je, preraslo nešto više i, i, prešlo je na kraju i, i profesionalni posao ali mislim da početci svakome nekako ostanu. Onaj on, on, on prvi utisak je daleko ne, neizbrisiv, to je, to je jednostavno postane dio tebe.